Hub Hrvatska. Mi smo inače Centar za istraživanje, razvoj i transfer tehnologije pri Sveučilištu u Zagrebu i je nekakva ideja naših aktivnosti je da povezujemo istraživače sa poduzetnicima, da pomažemo istraživačima da razvijaju svoje poduzetničke poduhvate, ali isto tako u tome procesu je značajno imati i infrastrukturu i podršku upravo u razvoju tih inovacija. I zbog toga smo u sklopu jedne serije događaja pod naslovom Transfer tehnologije ili Technology Transfer Insights upravo odlučili posvetiti jedan događaj trostrukoj uzvojnici, odnosno suradnji više ne samo istraživačke zajednice poduzetnika, nego jedinica lokalne samouprave i onih posebnih inicijativa koje te jedinice lokalne samouprave podržavaju, a koje ćemo vam danas predstaviti. I čemu ćemo predstaviti inicijative iz Rijeke, iz Čakovca i iz Zagreba. Ja ću vrlo kratko na početku događaja predstaviti aktivnosti Aid Manufacturinga, čisto da budete svjesni koje mogućnosti postoje, a nakon toga ću dati riječ kolegi Miri Hegediću, docentu sa Fakulteta strojarstva i brodogradnje kod nas na Sveučilištu u Zagrebu, koji će onda predstaviti i paneliste i moderirati panel. Pa u to ime da vidimo, da podijelim ekran. Ok, nadam se da možete vidjeti prezentaciju. Prezentacija je na engleskom, ja ću pričati na hrvatskom. Ako treba bilo kakvih još kasnije dodatnih informacija, slobodno mi se javite na mail. Znači, vrlo kratko da objasnimo šta je Aid Manufacturing. On je prije svega partnerstvo koje uživa podršku Europskog instituta za inovacije i tehnologiju. Znači, dio Aid iz naslova se odnosi na Europski institut za inovacije i tehnologiju kao europsko tijelo i Aid podržava više takozvanih zajednica znanja i inovacija, odnosno na engleskom Knowledge Innovation Communities ili KICS, koje su okupljene oko pojedinih tema. I jedna od tih tema je manufacturing, odnosno znači industrijska proizvodnja, i pri čemu je upravo ovaj manufacturing KIC je među zadnjima, nije zadnji, ali među zadnjima koji su bili osnovani, znači još od pretprošle godine, što znači da je u jednom aktivnoj fazi skupljanja i uvođenja novih partnera u zajednicu. Već sada možete vidjeti da ima više od 50 partnera iz cijele Europe koje uključuju i velike proizvođače, velike proizvođačke firme, uključuju i sveučilišta, uključuju institute. Evo upravo jučer je bila jedna regionalna konferencija, saznali smo da će se vrlo vjerojatno Jožef Štefan iz Slovenije isto priključiti partnerstvu. Tako da vrijednosti, znači Aid Manufacturinga i mogućnosti koje oni nude nama proizlaze, ja bih rekla, i podrške, znači Europskog instituta za inovacije i tehnologiju i financiranje koje se tamo nudi, ali isto tako i kroz ovu mrežu partnera, kontakata i mogućih suradnji koje one donose. Znači svi partneri su ujedinjeni oko jedne zajedničke ideje, a to je da se što više ojača proizvodnja i pogotovo da se preuzme vodstvo u proizvodnim inovacijama. Pri čemu postoji nekoliko možda segmenata na kojih se Aid Manufacturing kao KIC, odnosno kao zajednica, fokusira. To su s jedne strane vještine, s druge strane znači inovacijski ekosustavi, uspostavljanje konkurentnog i otpornog, znači otporne proizvodnje, isto tako održive proizvodnje sa dobrim učinkom za okoliš, isto tako proizvodnje koja je spremna i povezana znači sa digitalnim dobom, odnosno sa digitalizacijom. Mi smo kao Hrvatska dio Aid Manufacturing mreže, znači sve te zajednice su organizirane regionalno.
i pri čemu isto tako imamo vijesti da se zapravo mreža proširila u međuvremenu, znači uključena je u naš dio i uključena je Srbija i Sjeverna Makedonija, a isto tako od zemalja iz regije znamo da je recimo da su se neke druge priključile zapravo South dijelu, znači South vodi Italija. Naš centar je u Beču i no, međutim kroz sve te aktivnosti mi naravno uvijek imamo mogućnost surađivati ne samo sa IST mrežom, nego apsolutno sa cijelom europskom mrežom i onim partnerima sa kojima nalazimo najbolje komplementarnosti. Nekakve sve aktivnosti zapravo su povezane. Kada govorimo o aktivnostima kikova i govorimo o aktivnostima svih kikova, one su obično u tri stupa. Jedan je edukacija ili obrazovanje, jedan je inovacije, jedan je business creation, odnosno znači stvaranje novih poduzeća i novih proizvoda. I tako je i u aid manufacturingu. I čisto da vam damo primjere nekakvih aktivnosti koje su već sada postojale i koje su već ove godine bili dostupni našim firmama. Jedno je bilo natjecanje za timove i za firme koje je dakle bilo i za one firme koje razvijaju različite inovacije koje se mogu primijeniti u proizvodnji, ali isto tako i za firme koje su primijetile određenu potrebu i započele interni proces transformacije implementirajući inovacije. Ali isto tako ne samo za firme, nego i za timove, znači za startup timove. I tu smo imali jako dobar odaziv, sudjelovali smo znači u aktivnostima. Ono što se očekuje sada za 10 dana je veliko europsko finale, budući da kome su prethodila regionalne finalne aktivnosti. Ono što je važno kod takvih natjecanja, ja vjerujem da će biti još sljedeće godine i ovih, ali i dodatnih, je znači naravno da pobjednici mogu osvojiti određene nagrade. No vrijednost je u tome, ja bih rekla, vidljivosti, pogotovo prema partnerima koji mogu biti klijenti ili koji mogu otvoriti vrata prema novim tržištima, a isto tako u mentoringu koji se dobije kroz mrežu, koji onda isto tako može pomoći da se ostvare novi kontakti ili pomoći znači da se na neki način ojača interni razvoj poslovanja i razvoj proizvoda. Tako da, evo, ova aktivnost za ovu godinu je završena, očekujemo vrlo slične aktivnosti u sljedećoj godini. Isto tako postoji mogućnost znači, povezivanja u velike inovacijske projekte zajedno sa aid manufacturing partnerima. I ja sam stavila ovdje na slajd samo primjere da dobijete osjećaj kako izgledaju ti projekti od prošle godine. Međutim, nije nužno da će biti jednaka, potpuno identična pravila, zato sada čekamo poziv za 2021. odnosno za sljedeću godinu da bude otvoren, da znamo koje su točno mogućnosti. No, međutim, iz ovoga vidite, znači da s jedne strane postoji mogućnost za velike, recimo istraživačko razvojno usmjerene projekte i isto tako za projekte koji su usmjerene baš prema razvoju poslovanja i baš prema izlasku na tržište sa određenim rješenjem. Tako da u skladu sa time, budući da čekamo detalje novog poziva, a budući da je jako važno povezivanje sa aid manufacturing partnerima, neki događaji koji se sada događaju i koji će se dogoditi u sljedećih nekoliko tjedana su usmjereni prema tome. I jučer znam da su neki ljudi koji su između ostalog naši panelisti, ali i drugi već su djelovali na jednoj prvoj konferenciji gdje su bili predstavljene različite zemlje, pogotovo unutar ove SLC East regije. Isto tako, ako vas zanima, 10.11. će biti znači, Aid Manufacturing Summit, što je europski događaj, gdje će se predstaviti generalne teme. Vidjela sam program uglavnom vezano uz Green Deal, uglavnom vezano uz poveznice kroz Horizon, budući da je Aid i onda svi kikovi, pa tako i manufacturing financirani kroz Horizon, a naravno da želimo da ove nekakve suradnje koje se stvore kroz manufacturing idu dalje prema Horizon Europe projektima. Isto tako, vrlo konkretno, znači vezano uz ovaj poziv novi koji očekujemo,
Prvi pre-matchmaking event će biti 14. prosinca, bit će otvoren i za gledanje, tako da ću vam poslati link da možete poslušati. Prijave i ideje se još uvijek skupljaju i zapravo došlo je toliko zanimljivih prijava da su odlučili napraviti još jedan sličan događaj u ranom siječnju. To ćemo znati datum kasnije. S naše strane mi isto tako organiziramo određene dodatne događaje koji će biti onda usmjereni u lokalnoj zajednici. Moguće da dodatno predstavimo, znači prvo ovaj poziv i da dodatno još predstavimo neke aktivnosti transfera tehnologije. Ako sve izgleda jako zgusno do kraja godine, to je zbog toga što smo mi postali Manufacturing Hub u polovici godine, ali isto tako i zbog toga što upravo sada očekujemo otvaranje tog novog poziva i onda nakon toga slijedi jedno razdoblje od par mjeseci kada će se formirati konzorcij, kada će se formirati prijave. Tako da nas sa te strane očekuje jedno, ja bih rekla, intenzivno razdoblje. Sa strane aktivnosti u Hrvatskoj, vrlo bi rado htjeli čuti od vas svih i kroz diskusiju na ovom panelu i naravno sva pitanja i komentare publike, koje su to stvari, koje su najznačajnije za lokalnu zajednicu, a da su povezane sa inovacijama u proizvodnji, a kako bi ih onda mogli primijeniti i u sljedećoj godini i kasnije. Evo ga, sa time ću završiti ovaj dio predstavljanja. Slobodno, možemo kasnije u sklopu diskusije isto tako dodatno porazgovarati o mogućnostima povezivanja sa Aid Manufacturing. I hvala vam na ovom dijelu i sada bi onda dala riječ, odnosno ekran kolegi Miri Hegediću da nastavi dalje sa prezentacijom panela. Odlično, hvala Vlatka na odličnom uvodu. Vjerujem da će biti pitanja i za Vlatku, pa možemo recimo onako dogovoriti se da sva pitanja koja imate da napišete u chat, onda ćemo ih na taj način moderirati prema panelistima i kasnije ako ima pitanja vezana za Aid Manufacturing, evo Vlatka će biti cijelo vrijeme ovdje s nama, pa možete i nju pitati. Ovaj naš panel ima za cilj predstaviti lokalne inicijative koje dakle, lokalne samouprave rade kako bi potaknule inovacije prvenstveno u jednom sektoru koji još za sad ne, ili možemo reći da možda zaostaje za prosjekom Europske unije u intenzitetu kojim se rade inovacije. Dakle, radi se o hrvatskim proizvodnim poduzećima. Svi znamo da su inovacijski projekti dosta rizične aktivnosti i stoga se nekako onda i povlači taj rezultat zbog čega kompanije se ne odlučuju u tolikoj mjeri na velike inovacije. Lokalna samouprava naravno im želi svojim aktivnostima u tome pomoći. Jedna od tih aktivnosti su dakle i inovacijski centri. Ima ih više u Hrvatskoj. Mi smo na ovaj naš događaj pozvali 3 takva centra, to jest 3 predstavnika. Redom na događaju će sudjelovati doktorica znanosti Milica Projić, ona je koordinatorica programa inkubacije poduzetnika u Zagrebačkom inovacijskom centru. Zatim će sudjelovati doktor znanosti Mario Šercer, on je ravnatelj razvojno-edukacijskog centra za metalsku industriju Metalska jezgra iz Čakovca i s nama će sudjelovati Dario Zorić, on je direktor Riječke razvojne agencije PURI. Ovaj panel bit će osmišljen, to jest izveden na sljedeći način. Ja ću zamoliti paneliste da u jednoj kratkoj prezentaciji do 10 minuta predstave rad svojih centara, a nakon toga ćemo onda imati panel. Evo, zbog toga bih sad onda pozvao doktoricu znanosti Milicu Projić, koordinatoricu programa inkubacije poduzetnika u Zagrebačkom inovacijskom centru, da nam predstavi Zicer Lab. Milica, jeste li ovdje? Jesam, jesi li čujemo, samo molim vas mi javite. Super, se čujemo. Eto, dobar dan svima, lijepi pozdrav, najprije zahvaljujem na mogućnosti da sudjelujemo na jedan ovako
izuzetno zanimljiv događaj i predstaviti Zagrebački inovacijski centar i zapravo što u Zagrebačkom inovacijskom centru mi radimo i kakve sve usluge pružamo poduzetnicima. Ja ću samo sad šerati svoju prezentaciju. Također, za vrijeme prezentacije ako imate pitanja, napišite ih u chat pa ćemo, kao što sam rekao, moderirati ta pitanja kroz naš panel. Na početku ćemo imati sve naše paneliste koji će napraviti prezentaciju, a nakon toga će onda biti prilika za postaviti pitanje svima. Evo, Milica, vidi se prezentacija. Možete početi. Može. Zagrebački inovacijski centar je zapravo poduzetnička potporna institucija u vlasništvu grada Zagreba koja već preko 25 godina provodi aktivnosti podrške razvoja inovativnog poduzetništva. Ono što je jako bitno napomenuti na početku je to da u svrhu ove današnje teme mi itekako podržavamo poduzetnike koji razvijaju vlastite proizvode. Znači da bi došao jedan poduzetnik, jedan startup i koristio sve usluge počevši od inkubacije, akceleracije u Ziceru, mora razvijati vlastito rješenje, što je, smatramo, itekako bitno. Kroz naše djelovanje doprinosimo stvaranju tog potencijalnog poduzetničkog okruženja, jačanju poduzetničkih kompetencija, promocija poduzetnicima, olakšavamo i taj put do izvorima financiranja, što kroz naših programa i projekata od različitih potpora za inovatora i proizvodnju do alternativnih izvora financiranja poput konvertibilnih zajmova koji su aktualni od 2018. godine u Ziceru. Dug je popis aktivnosti i usluge koje nudimo. Ja vjerujem da ćemo tijekom panela kroz pitanjima pokriti sve ove aktivnosti koje mi provodimo, ali ono na što bih htjela skrenuti pozornost je ono na čemu smo jako ponosni je suradnja koja Zicer uspostavlja sa brojnim europskim regionalnim razvojnim agencijama, tehnološkim parkovima i drugim poduzetničkim inkubatorima, sve u cilju razmjena znanja i iskustva te stvaranju prilike za razvoj i provedbu zajedničkih projekata i u tu svrhu osobito smo sretni na jako kvalitetan odnos sa akademskom zajednicom i koji smatramo da je izuzetno važnim kako bismo olakšali taj prijenos tehnologije od laboratorija do tržišta. U tu svrhu Zagrebački inovacijski centar je negdje 2017. godina pokrenuo veliki projekt Startup Factory, inkubator za inovativne poduzetnike i kroz taj projekt ukupne vrijednosti oko 19 milijuna kuna uspio isfinancirati i osigurati jedno inovativno okruženje, inovativnu infrastrukturu za sve poduzetnike u gradu Zagrebu, a i šire. U okviru tog te inovativne infrastrukture su danas u Ziceru na negdje 7300 kvadrata nalaze se 6 razvojnih centara, to je Labosa i jedna dislocirana trenutno drvno-metalska radionica za CNC koja ima veliki CNC stroj za drvo i metala. Ona je trenutno na robnim terminalima na Žitnjaku, međutim nadamo se i očekujemo sljedeću godinu kad budemo svoje kapacitete proširili i na donji kat Zagrebačkog velesajma u paviljonu 12, da ćemo i taj veliki stroj prenijeti ovdje. S obzirom na ograničeno vrijeme, ja bih samo ukratko prošla kakva je zapravo oprema s kojom mi raspolažemo u ovih 6 Labosa u Ziceru, a kasnije kroz pitanje mogu malo i detaljnije se fokusirati.
Dakle, Centar za razvoj sučelja je jedan od Labosa. U njemu se poduzetnicima omogućuje razvoj i testiranje aplikacijskih rješenja na različitih platformi i ovaj centar je opremljen sa velik broj osobna računala, razne stanice, tableti, nekakvi pametni mobiteli na kojima se mogu testirati rješenja koja poduzetnici razvijaju. Isto tako tu ima i VR headsetovi, nekakva dodatna oprema i različitim softverima. Znači poduzetnici mogu kad razvijaju svoje rješenja za iOS ili Android mogu doći u Ziceru i zadužiti, ajmo reći, svu tu opremu kako bi testirali svoja rješenja. Drugi centar je Centar za računalnu forenziku na kojem smo osobno ponosni, a to je jedna zapravo učionica u kojoj su nekakva super pametna računala koja se koriste u digitalno-forenzičkih analiza. I recimo jedan konkretan primjer suradnje između Zicera i akademske zajednice. Znači u Ziceru već prve dvije generacije diplomskog studija informacijska sigurnost i digitalna forenzika imala u ovoj učionici imala je svoje predavanja i praktičkih vježbi, tako da upogonili smo opremu u pravom smislu riječi. Centar za 3D modeliranje je opremljen sa 3D skenerom, dva velika 3D printera FDMI i PolyJet i različite softvere za 3D modeliranje. Ovdje poduzetnici mogu doći i napraviti, skenirati ili isprintati svoja nekakva rješenja i na taj način testirati ili vidjeti sve svoje nedostatke na taj nekakav svoj prototip. I to se jako često koristi. Recimo, ove printere smo upogonili kad je krenula, nažalost, ova pandemija na samom početku. Printali su se viziri za medicinsko osoblje na jedan od ovih printera. Centar za elektroniku obuhvaća mjerne uređaje opremljene sa različitim visokokvalitetnim mjernim uređajima, izvori napajanja, generatori signala te alati za razvoj. U njima poduzetnici ga koriste i za razvoj, znači za izradu za sami dizajn, ali i za kompletnu izradu i testiranje nekakvih pločica, lenjenja i tako dalje. Jako često se koristi. Tu imamo recimo jedan od prošlogodišnjih pobjednika na Startup Factory predakceleracijskog programa. Imaju, razvijali su neki pametni stol, pa veći dio te elektronike tog stola se zapravo ovdje izradila u ovom Labosu. Centar za tehnologije zaštitu okoliša je zapravo laboratorij za analizu i istraživanje bioloških procesa i opremljen je sa laboratorijskom opremom iz područja ekotehnologije i ekološkog inženjeringa. Pa recimo imamo ovdje u poduzetničkom inkubatoru imamo par tvrtki koji se bave tim procesima i u biti bave se testiranjem iskorištavanja otpadnih voda i vrlo rado koriste taj centar. Popis opreme koja je u svim laboratorijima je prilično velik. Na web stranici, samo ću napomenuti, postoji pravilnik u kojem je točno izlistana sva oprema, pa ako bude i za pitanje možemo proći i taj dio. Centar za Internet of Things zapravo sadrži implementirani sustav senzora i softverske podrške, pa tako postoje različite kitove koji su stavljeni na raspolaganje za promet, za health i tako dalje, stavljeni na raspolaganje poduzetnicima u svrhu izrada novih IoT hardverskih i softverskih rješenja koji su temeljeni na LoRaWAN tehnologiji, znači čini mi se da podržavaju isključivo samo ovu tehnologiju. I za kraj radionicu, drvo-metalska radionica je opremljena velikim 5-osnim CNC strojem koji zahtijevao prostor radionicu o 100 kvadrata kako bi se moglo obrađivati drvo i metal. Tamo se nalazi i laserski rezač i gravirka i jedan set sitnog alata koji je stavljen na raspolaganje poduzetnicima koji djeluju u području drvne i metalske industrije. Ukratko,
To je nekakva prezentacija o našoj infrastrukturi. Naravno, pored ovih 6 slabosa, u Ziceru je na raspolaganju 118 nekakvih modularnih jedinica u kojem poduzetnici obavljaju svoj posao i zajedničke prostorije od akcelerator, prezentacijska dvorana, kuhinja, sobe za sastanke, znači kompletna infrastruktura koja je stavljena u svrhu stvaranja novih proizvoda i usluga. Mi smo na kraju ove prezentacije trebala se dogoditi jedna video projekcija da vidite zapravo kako izgleda prostor u Ziceru, međutim iz tehničkih razloga video jednostavno šteka, ne ide kako spada. Ja ću vam ga u chatu staviti, postavit ću vam link pa evo koga zanima može i pogledati. Hvala vam najljepša. Odlično, hvala gospođi Projić na uvodu i sad ćemo imati onda i ostale naše paneliste. Vjerujem da je većina vas već ima pitanja i za gospođu Projić, pa evo pričekat ćemo samo da ostali panelisti se predstave pa ćemo krenuti s pitanjima, ali svejedno ako već imate pitanja postavite u chat i onda ćemo ih postavljati kako nam dalje event bude išao. Sad bih pozvao doktora znanosti Marija Šercera, ravnatelja Razvojno-edukacijskog centra za metalsku industriju Metalska jezgra Čakovec, da nam se ukratko predstavi, da nam predstavi Metalsku jezgru Čakovec. Gospodine Šercer, da li se čujemo? Čujemo se, dobar dan. Odlično. Da li vidite? Vidimo vašu prezentaciju, sve je super i evo, kako je Vlatka rekla, ekran je vaš. Hvala vam puno. Lijep pozdrav svima iz, moram reći, danas hladnog Međimurja. Drago mi je što imam priliku predstaviti vam našu ustanovu, Razvojno-edukacijski centar za metalsku industriju pod nazivom Metalska jezgra Čakovec. Nadam se da će na temelju ovog što ćete vidjeti iz prezentacije biti dosta materijala za dodatna pitanja. Biće mi drago ako pitanja uputite ili direktno putem chata ili možete putem maila ili na bilo koji način. Za sva smo pitanja otvoreni i rado stojimo na raspolaganju. Tako da puno ne duljim. Mali uvod, metalska industrija u Međimurju je jedna od okosnica gospodarstva. 8% gospodarskih subjekata u Međimurju je iz metaloprerađivačkog sektora. Što se tiče broja zaposlenih, više od 1/5 radi u metaloprerađivačkom sektoru, a to se projicira i na ukupne prihode gdje više od 22% ukupnog prihoda u Međimurju generira metaloprerađivački sektor, a sami time ne treba i čujiti da je tu i nastala jedna takva ustanova kao što je Metalska jezgra, čije je stvaranje potaknuo apel međimurskih gospodarstvenika usmjeren prema lokalnoj samoupravi da se na neki način gospodarstvenicima iz metaloprerađivačkog sektora i srodnih industrija pomogne u stvaranju nečega boljega. Kao što znamo, nažalost, većina firmi koja se bavi preradom metala i proizvoda iz metala nema svoje proizvode, nažalost nemaju niti razvoj, nego više njih dobiva od vanjskih partnera, većinom su to zemlje iz bliže zemlje tu u susjedstvu iz Europe, Njemačka, Austrija, gdje oni praktički samo u odjelima tehnologije razrađuju dobivene sklopove i isporučuju ili skoro gotove proizvode ili poluproizvode ili više manje tek nešto više napravljeno na sirovinama i jednostavno dugoročno gledano, pogotovo u današnje vrijeme kad sve ide u industriju, tehnologiju 4.0, to više nije pravi put i stoga je tu kao jedan odgovor na sve to osnovana i otvorena Metalska jezgra Čakovec.
Osnovne silnice koje usmjeravaju rad metalske jezgre su potrebe poduzetnika za određenom tehnologijom, znanjima i vještinama, te znanja i znanstveno-istraživački interesi i na partnerskim znanstveno-istraživačkim institucijama. Rad metalske jezgre bit će usmjeren prema poduzećima koja su spremna i žele svoje razvojne probleme rješavati kroz suradnju sa stručnjacima i znanstvenicima na partnerskim institucijama, ali ne samo i tu, nego i šire, jer metalska jezgra je zamišljena kao platforma na kojoj će se stvoriti triple helix efekt, gdje će biti objedinjene znanstvene institucije, industrija i javne institucije. Što se samog toga tiče, moram napomenuti da i valja razdvojiti dva pojma. To je metalska jezgra kao projekt, što se često puta čuje i čita, i metalska jezgra kao ustanova, gdje je projekt u samom smislu projektnog menadžmenta nešto što je vremenski počinje i ima svoj kraj. Taj dio kod nas projekt odnosi se na uspostavu same infrastrukture i taj dio, projektni dio što se tiče infrastrukture u metalskoj jezgri, nakon svih produžetaka sad definitivno završava 1.2.2021. godine. To znači da smo mi još uvijek, što se opremanja tiče, u fazi gradnje, tako da još čekamo da nam neka oprema bude dostavljena, da se kompletno opreme laboratoriji, da bi se nakon toga moglo započeti s normalnim radom. Ustanova kao takva, već sam napomenuo, osnivač metalske jezgre je Međimurska županija. Metalska jezgra je smještena u centru znanja Međimurske županije, kao što na ovoj slici možete vidjeti. To je bivši vojni kompleks Čakovečka vojarna, gdje je na tom području nakon odlaska vojske i nakon svih građevinskih radova prvo nastala smještena razvojna agencija REDEA, nakon toga je tu došlo Međimursko veleučilište, to je zgrada sasvim lijevo gore, koje je jedno od partnera na našem projektu. Tu je Tehnološko-inovacijski centar Međimurja, TICM, i tu smo sad smješteni mi, metalska jezgra. Ja mislim da smo od današnjih gostiju najmlađa institucija koja je svojim radom započela prošle godine u veljači. Danas nas je tu trenutno 3 zaposlenih i od trenutnih aktivnosti kojima se bavimo usmjereni smo na prikupljanju dokumentacije i ishođenju svih potrebnih privola, dozvola, uvjeta za predavanje zahtjeva za ishođenje dopusnice za obavljanje znanstvene djelatnosti, gdje kao takvi moramo biti registrirani. Što se tiče samog rada, 80% naših aktivnosti u prvih 5 godina mora biti usmjereno u znanstveno-istraživački rad, dok 20% aktivnosti smije biti komercijalno. Ovak danas izgleda naša zgrada gdje smo unutra. Već sam spomenuo Međimursko veleučilište, naš susjed ovdje u Centru znanja, jedan je od partnera na projektu. Tu su nam još Tehnički fakultet Sveučilišta u Rijeci i Fakultet organizacije i informatike iz Varaždina. Što se tiče same suradnje, osim navedenih partnera, surađujemo i s drugim znanstveno-istraživačkim institucijama i fakultetima, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Sloveniji, i u Austriji, i u Njemačkoj. Što se tiče naše organizacijske strukture, imamo 3 odjela. To je odjel za istraživanje i razvoj s takozvanim laboratorijom za prototipiranje. Opremu kojom su laboratoriji opremljeni ću navoditi kasnije, gdje su u slajdovima
slikama popraćeni svi uređaji, zapravo većina uređaja koje imamo. Tu je odjel za tehnologiju kojemu je svrha podrška u provođenju znanstveno-istraživačkih djelatnosti i naglasak je dat na primjenu rezultata istraživanja, transfer tehnologije i suradnju s gospodarstvom, i tu je odjel za internet stvari, laboratorij za IoT, za razvoj elektroničkih komponenti i platformi za internet stvari. Ovako je to izgledalo nekad prije nego smo započeli s radovima. Radovi na rekonstrukciji objekta započeli su prošle godine u lipnju. Radovi su službeno, građevinski radovi, službeno su završeni krajem 8. mjeseca ove godine, tako da smo se mi u zgradu uselili, ja mislim, početkom 10. mjeseca ove godine da je to bilo. Do tada smo bili u susjedstvu tu kod tehnološkom centru inkubirane. I sad danas to izgleda ovako. Ovo je tu na ulazu gdje se ulaz u zgradu. Ovo desno na slici je dio s laboratorijima, tako da tu sad možete vidjeti uređaje kojima smo opremljeni u laboratoriju za prototipiranje. Na lijevoj slici Stratasys F900, 3D printer za ispisivanje plastičnih materijala. Što se tiče uređaja, jedan od najvećih u svojoj klasi i najpreciznijih, najboljih prema navodima proizvođača na svijetu. Što se tiče konkurencije, ako to mogu tak nazvati, prvi najbliži takav printer te veličine nalazi se u Milanu. Tako da valja napomenuti da postoji više sličnih uređaja u Hrvatskoj i dobro je to što ima toga, samo što svi ovi uređaji, printeri po drugim institucijama, poduzećima nisu te veličine, nemaju tako veliki radni volumen kao što to ima ovaj printer koji može printati komade velike okvirno 914 mm puta 609 mm i visine 914 mm u kvaliteti tehničke plastike. Tako da to nešto neusporedivo što se kvalitete tiče, samim tim i cijene u odnosu na većinu onih printera manje klase, nižih klasa koji proizvode koje izrađuju, izrađuju industrijskoj kvaliteti. Pored u sljedećem laboratoriju nalazi se 3D printer za printanje metala EOS M290 njemačkog proizvođača. Kod tog printera moram naglasiti da imamo licencu za ispis dvije vrste materijala, to je aluminij i alatni čelik, dok printer kao takav podržava, ja mislim, više od 20-ak različitih materijala. Što se tiče njegovog radnog volumena, dijelovi koji se u njemu mogu printati su veličine 250 puta 250 i otprilike 325 mm visine, u što je uključena i sama radna ploča koju u ukupnoj visini kasnije treba oduzeti. Dalje od opreme kojom smo opremljeni u laboratoriju za prototipiranje je i 3D skener Gomov marke Atos 512MXL, industrijski skener uz koji smo dobili i dosta popratne opreme, fotogrametrijsku nadogradnju, stalak, rotacijski stol, tako da svi koji imaju potrebe za bilo kojim radovima što se tiče skeniranja, tu su svakako na pravoj adresi.
Tu što se tiče odjela za tehnologiju, nema ga na slici, nije toliko atraktivan. Vrijedno napomenuti da smo opremljeni i simulatorom za zavarivanje marke Soldamatic, što se tematski svakako uklapa u proizvodne potrebe Međimurja, gdje, već sam ranije napomenuo, mjesto zavarivača je jedno od najtraženijih. Na desnoj slici IoT laboratorij. Samo sekundu. IoT laboratorij u kojem osim opreme za razvoj elektronike je smještena i linija za površinsko polaganje komponente, takozvana SMT tehnologija. Linija je po svojim kapacitetima prilagođena potrebama prototipiranja i što se toga tiče, ona je opremljena svim potrebnim komponentima kojima jedna takva linija mora biti opremljena, praktički od printera, pisača lemne paste pa sve do na kraju ultrazvučne kade za pranje komponenti i tu su još i uređaji za kontrolu i za eventualne popravke na elektroničkim komponentama. Metalska jezgra kao takva zamišljena je da bude platforma na kojoj će biti okupljeni gospodarski sektor, znanstveno-istraživačke institucije i jedinice lokalne uprave i samouprave. I institucija, ustanova kao takva, osim dolje navedenog, pruža i mogućnosti edukacije, tako da na desnoj slici je prikazana naša učionica s kapacitetom od 20 mjesta i tu na katu se nalazi i 10 ureda koji će biti dati u najam srodnim tvrtkama zainteresiranima, poduzetnicima čije su djelatnosti srodne našim ciljevima i našim vizijama, tako da će na neki način ne samo uz opremu tu biti ponuđeni i smješteni kapaciteti za sve one koji namjeravaju ići u razvoj i kojima je cilj zbližiti se i imati praktički u susjedstvu sve one uređaje koje sam ranije ukratko predstavio, što do sada tu na našem području, a vjerujem i šire, nije bilo moguće, jer nešto takvo nije postojalo. Koliko je meni osobno poznato i koliko sam uspio prikupiti informacije u razgovoru i s drugim kolegama, sve ovo što je tu smješteno pod jednim krovom je raritet i vjerujem da je to svakako prilika ne samo za međimursko gospodarstvo, nego i za širu zajednicu, da se iz svega toga skupa napravi ono najbolje što se trenutno iz toga može napraviti. Evo, to je ukratko s moje strane. Super. Biće mi drago da mogu odgovoriti na svako postavljeno pitanje. Odlično. Hvala gospodinu Šerceru. Iz ove prezentacije stvarno se vidi zbog čega je napravljen fokus upravo na metalsku jezgru i ove probleme koje ste ranije spomenuli vezane uz to da je većina poslova koji se obavljaju u metaloprerađivačkoj industriji ipak samo iz usluge fali, dakle onaj dio vezan uz vlastite proizvode koji bi se onda dalje prodavali i ja vjerujem i nadam se da će takvi proizvodi upravo izaći iz ovog vašeg razvojno-edukacijskog centra. Hvala, sad ćemo još jednu prezentaciju pa ćemo onda uključiti sve govornike u panel. Sad bih htio pozvati gospodina Darija Zorića, direktora Riječke razvojne agencije Porin. Darij će predstaviti proizvodni park Torpedo. Gospodine Zorić, jeste li ovdje s nama?
pozdrav svima. Da li vidite moju prezentaciju? Vidimo. Odlično. Jako mi je drago da sam pozvan danas na ovaj panel, da sudjelujem sa dva odlična prezentatora. Vidjeli smo s jedne strane šta nudi Zagreb, šta nam nudi metalska jezgra, ali evo da vidimo šta nam nudi Rijeka. Dobar dan svima, ja sam Dario Zorić, direktor Riječke razvojne agencije PORIN i danas ću vam više pričati o proizvodnom parku Torpeda, našem najnovijem projektu. Ono što je bitno za napomenuti da ovaj tehnološki inovacijski politički inkubator proizvodni park Torpedo tek će imati završnu konferenciju po EU projektu 18. prosinca, tako da mi smo tek u početnoj fazi sa cijelom ovom pričom, no ono što je bitno da nismo čekali samu završnu konferenciju, nego smo već počeli raditi sa svim onom opremom koja nam je stizala i stigla, a evo mogu se pohvaliti da je zadnji komad industrijske opreme stigao ovaj petak, odnosno napravljena uspješna primopredaja, tako da što se tiče industrijske opreme trenutno imate na raspolaganju sve ono što vam pokazujem. Projekti su financirani iz Europske unije, iz Europskog fonda za regionalni razvoj, nositelj projekta je grad Rijeka, mi smo partner na projektu i operater cijelog proizvodnog parka Torpedo. Pa možda za početak zašto se zove Torpedo? Pa zato što smo na lokaciji gdje je izmišljen Torpedo u Industrijskoj ulici grada Rijeke, u Milutinu Barača ulici, bila je tvornica Torpeda gdje je Whitehead sa svojim timom Britanac izmislio Torpedo i nekako nastavak na revitalizaciju te industrijske baštine želimo nastaviti sa novom tehnologijom, u ovom slučaju IT-nim tehnologijama i razvojem cijele priče vezane uz riječku industriju i šire. Pa evo, vrlo kratko, malo o nama. PORIN djeluje 1996. godine, imali smo preko 1000 klijenata, preko 100-tinjak projekata, do sada preko 150 stanara, poduzetnika i obrtnika su koristili naše prostore, usluge i ostalo vezano u inkubaciju. Djelujemo na 5 lokacija i imamo jedan proizvodni park kao novi projekt. Vrlo kratko, od 1996. godine radimo različite djelatnosti, trenutno radimo programe inkubacije, postinkubacije, akceleracije za poduzetnike i obrtnike Rijeke i Riječkog prstena, no imamo i stanare iz cijele Hrvatske. Također radimo izrade različite strateške dokumente, studije, analize. Bavimo se od samih početaka EU fondovima i programima što za nas, što za klijente, poslovne edukacije i ono što zbog čega se svi danas ovdje vezano za proizvodni park, a to su usluge proizvodnog parka Torpedo, što mi to točno nudimo. Pa evo, grad Rijeka kao nositelj ovog projekta zapravo je htio stvoriti naprednu potpornu infrastrukturu sa specijaliziranom opremom, budući da su i potražnja sa tržišta bila takva. I tako smo revitalizirali prostor, rekonstrukciju stare tvornice Torpeda, odnosno jedne od hale 14 tvornice Torpeda i na 1557 kvadrata napravili tehnološki laboratorij, konferencijske dvorane, dvorane za sastanke i s druge strane 16 inkubacijskih mjesta vezano za stanare i obrtnike koji mogu iznajmiti na 5 godina radioničke hale. Te dobiti u sustavu inkubacije, postinkubacije, akceleracije, osim prostora i savjetovanje i edukaciju i cijeli program. Osim prostora imamo tehnološku opremu i softver koji oni mogu koristiti i naravno kadrove koji pomažu da se to sve iskoristi. Naši inženjeri su završili različite edukacije kako bi bili osposobljeni raditi na svom navedenoj opremi. Pa evo da pogledate kako je ta hala 14 prije izgledala, derutno, a ovako izgleda danas. Ovako izgleda danas. Ovo što vidite na prvoj slici, to je zapravo ulaz u proizvodni park Torpedo. Ovi brojevi koje vidite sa strane su brojevi inkubacijskih jedinica za poduzetnike i obrtnike, a s lijeve strane na toj istoj fotografiji se vidi ulazak u tehnološki laboratorij. Ovo je gore samo jedna od dvorana i donja fotografija je prikaz kako to sada izgleda izvana. Vrlo kratko ću vezano za opremu, imamo 3D skener, 3D printere za plastiku, pijesak i metal, što je
što je jako dobro budući da možemo raditi različite kombinirane proizvode sa različitim tehnologijama. Također software i oprema za modeliranje i povratno inženjerstvo. Zapravo želimo omogućiti usluga i poduzetnicima i obrtnicima i svim zainteresiranim da osim izrade 3D modela iz različitih materijala, također i možemo ponuditi nekakve druge stvari koje ću kasnije navesti. Imamo 3D skener koji zapravo omogućava da ukoliko postoji nekakav model, mi ga skeniramo i onda ga stavimo u print. Ukoliko ne postoji model, naši inženjeri proizvodnog parka Torpedo ga mogu naravno kreirati. Vrlo kratko i o printerima, znači printer za plastiku Dynamical Tools, Voxeljet printer za pijesak i 2 printera za metal EOS M280 i M100. Sve informacije više o tim strojevima možete pronaći i na našim web stranicama i također možete uputiti uput za bilo kakve informacije. Ne bi previše duljio oko toga. Ono što bi vam možda htio napomenuti da radimo sa autoindustrijom, brodogradnjom, građevinom i tako dalje, ali ovo je recimo zadnji iz naših portfolija što smo radili za muzej grada Rijeke, za palaču šećerane, gdje su nas zapravo zamolili da iz nekakve skice nacrta različitih objekata grada kreiramo nešto što će ostati trajno i na što smo iznimno ponosni. Pa evo još jedan, ne bi previše duljio oko toga. Pa evo, ako ima bilo kakvih pitanja, htio sam sažeto objasniti šta točno radimo. Krećemo puno intenzivnije sljedeće godine. Ova godina je svima bila nekakva koronska godina, sljedeća godina će biti, ajmo reći, renesansna i mislim da ćemo puno toga ostvariti što smo htjeli i ove godine. Ono što sam iznimno ponosan na cijeli svoj projektni tim vezano za proizvodni park Torpedo je to da smo uspjeli unatoč svemu završiti projekt u roku do 31.12. ove godine, što kao što sam rekao 18.12. imamo završnu konferenciju. Ovim putem se i zahvaljujem njima svima na trudu, a s druge strane evo, očekujem različita pitanja, pa bit će mi drago odgovoriti na njih. Odlično, Dario, hvala na prezentaciji i na uvodu u panel. Evo pa sad ću ja pozvati dakle, sve naše paneliste evo, da nam se ovako virtualno ponovno pridruže u ovom panelu. Čuli smo tri zanimljive prezentacije iz različitih hrvatskih regija i to je ono što smo htjeli prezentirati kroz ovaj naš događaj, upravo te lokalne inicijative u poticanju inovacija. Ono što smo čuli iz niza prezentacije je da su te inicijative nastale na temu upita koje su gospodarstvenici iz proizvodnih industrija imali prema njima, prema lokalnim samoupravama da im pomognu dakle, u ovom procesu razvoja inovacija. Pa recimo, evo počeo bi s prvim pitanjem za gospodina Šercera, pa onda bi dalje isto pitao sve ostale paneliste. S kojim izazovima vam najčešće dolaze vlasnici proizvodnih kompanija kad su oni vezani uz inovacije? Dakle, koji su to izazovi? Trenutno, kao što sam već prije naveo, mi smo tu u samom početku formiranja ustanove i kontakti koje smo do sada uspjeli uspostaviti s gospodarstvenicima, moram priznati da su obećavajući i da ima interesa ne samo što se tiče tehnologije, već i što se tiče buduće suradnje. I upiti koji su do sada dolazili do nas je bilo više manje neki način izviđanja što mi tu imamo, što se sve i kako s time može napraviti. Jer ta oprema koja je tu smještena kod nas je što tu ne samo u našem kraju nije
nešto što se svaki dan koristi i što se do sada imalo, barem ne u tom obliku. Tako da tu naši razgovori se svode na to što bi se s time moglo napraviti i na koji način bi se to moglo implementirati u neke poduzetničke ideje. Na kraju, gdje je tu neka poveznica između onoga što poduzetnici trenutno rade i između onoga što im mi s ovime čime raspolažemo možemo ponuditi. Okay. Tu mi se čini da onda da poduzetnici, da bi im dobro došla i određena vrsta edukacije. Jeste li razmišljali u tom smjeru određenih edukacijskih programa koje bi onda omogućili poduzetnicima da vide širu sliku na koji način mogu iskoristiti vaše usluge? To je svakako jedna od aktivnosti koja je neizbježna, ja ću reći, na temelju ovih par mjeseci iskustva koje sam tu uspio prikupiti od trenutka kad je ta oprema tu kod nas puštena u pogon. Konkretno ima dosta upita i ima dosta ideja koje na neki način možda jesu provedive i ostvarive i samim time u krajnju ruku isplative kada ih se ide realizirati konvencionalnim načinom proizvodnje, obradom odvajanja čestica, možda ne ljevanjem ili nekak, ali ti dijelovi strojeva ili bilo koje komponente, da bi one bile ekonomski isplative, one moraju biti napravljene i optimizirane za aditivnu tehnologiju, za proizvodnju s kojom se poduzetnici u industrijskoj primjeni do sada nisu susretali. I tu dolazi do problema gdje nešto što je možda na neki način konstruirano da se napravi na klasični način, to više niti približno ne odgovara onome da se to ide pustiti na 3D printer. Jel to dolazi, samo ispričavam se što prekinem, jel to onda dolazi dakle vaša ekspertiza koju ima unutar metalske jezgre da onda pomaže u tim dijelovima poduzetnicima? To je korak i smjer kojim ćemo ići. Na neki način tu će trebati provoditi i edukacije i u sklopu suradnje i u sklopu razvoja proizvoda postojeća znanja i mindset usmjeriti u smjeru aditivne tehnologije. Tu ne samo da se radi o postojećim znanjima, konstrukcijskim znanjima, tehnološkim znanjima i vještinama, nego tu se radi i o nekim programima i u softveru koji da ga imate za alatne strojeve za obradu odvajanja čestica nije primjenjiv, već se taj softver, to je specijalni programi koji se koriste u optimizaciji dijelova za 3D proizvodnju, tako da tim putem će se toga ne ide. Badava vam najbolji printer na svijetu, ako vi na njemu dobite upit za komad koji 3 put jeftinije napravite na glodalici ili na tokarilici. Da. Odlično. Super. Pa evo možda Milica, pitanje za vas. Dobivate li vi upite od proizvodnih kompanija vezano uz određene izazove koje imaju kad razvijaju inovacije? Da, naravno da dobivamo upute iz tog sektora. Recimo, Zagrebački inovacijski centar postoji sad već dugi niz godina i stvarno smo sve prisutni što kroz različitih događaja u organizaciji ili suorganizaciji Zicera, pa sad već
u 2020. dobar dio već zna što je inkubacija ili kad se obraćaju, kad traže nekakvu uslugu, točno znaju što traže. Naravno, ima i takvih recimo koji još uvijek traže samo najam prostora i isključivo doživljavaju nas kao prostor koji se iznajmlji. Međutim, što se tiče samih izazova s kojima se vlasnici poduzetničkih proizvodnih kompanija susreću, a vezani su iz inovacije, to je izrada ona nulta serija ili izrada prototip proizvoda, bar kad su na početku svog poslovanja. Tu je u biti to i nekakva polazišna točka zašto Izicero se odlučio u ulaganju u opremi. Znači, htjeli smo da omogućiti poduzetnicima na samom početku im dati na raspolaganje tu nekakvu opremu u koju će moći oni istestirati to svoje nekakvo rješenje kojeg su zamislili, da ga mogu i fizički i opipljivo provjeriti, da mogu provjeriti sve njegove nedostatke. A ono što bi isto htjela napomenuti, osim ajmo reći, infrastrukturna podrška koja im je na raspolaganje, izazov s kojima se također susreću proizvodnih kompanija je zaštitu intelektualnog vlasništva. I sve veći broj poduzetnika razmišlja u tom smjeru i to smatramo kao nešto na što bi se stvarno trebalo posvetiti pažnji i na čemu treba itekako raditi, dati podršku tim poduzetnicima. Kod vas je, ako sam dobro pratio, 6 laboratorija, 6 centara i jedan izdvojeni laboratorij za drvnu industriju. Koliko je, mislim, ti laboratoriji vjerojatno zahtijevaju određeni kadar koji onda upravlja tim laboratorijima. Koliko je tamo zaposleno stručnjaka koji vode te laboratorije i koje su oni struke? Pa ovako, recimo za drvnu industriju imamo suradnju za ovu radionicu za upravljanje CNC strojem, imamo suradnju s jednim startupom, to je tvrtka koja arhitektonsko studio koji ima iskustvo u upravljanjem, to jest ima obučeno kadar za upravljanje tim strojama. Što se tiče ovo drugi dio, u Ziceru nas je ukupno 31 zaposlenik, od toga četvoro djelatnika su iz struke, ajmo reći, upravljaju opremom koja je dostupna u laboratorijima. Prilikom nabave bili smo inzistirali, naravno kako to već ide, uz nabavu naši djelatnici dobili su i dodatnu obuku, edukaciju, morali su proći edukaciju kako bi mogli upravljati sa svim strojevima koji su ovdje na raspolaganju. Pa tako recimo, jedan od kolega je završio, jedan od kolega recimo je završio ovu digitalnu forenziku, i sad imamo pametno ulaganje, onda to su studenti sa TVZ-a, strojari, znači isključivo tehničkih struka. Ok, super, hvala. Na svu sreću, ispričavam se za neke stvari za koje ne znamo, ovdje imamo 100-tinjak startupova koje stvarno imaju veliku ekspertizu i imamo jako ugodnu suradnju na dnevnoj bazi, tako da uvijek za nešto, ako ne znamo, uvijek imamo nekakvu podršku. Da, pa ja mislim da je i jedna velika vrijednost tih inovacijskih centara u kojima se nalazi puno mladih, nadobudnih i proaktivnih startupa upravo u tome što ih se može povezati za rješavanje određenih onda možda izazova koji s vremenom nastanu, a možda nisu oni bili njih prije niti svjesni, tako da to je dobro. Sad bi isto pitanje, hvala Milica, sad bi isto pitanje postavio Dario. Dakle, Porin već 24 godine radi ovdje na području grada Rijeke. S kojim izazovima vama dolaze prvenstveno poduzetnici iz proizvodnih kompanija i izazovima vezanim uz inovacije? Zapravo jedan od većih izazova koji su nam dosta poduzetnika spominjali je bio zapravo nedostatak iskustva zajednice i okoline po pitanju znanja i tehnologije, pa zapravo infrastrukture u odnosu na neke razvijene zemlje. Mm-hmm. I to je bio jedan od razloga zašto smo se i prijavili na ovaj natječaj i dobili su financiranje od 97,22%.
i uspjeli dobiti milijunsku industrijsku opremu kojom zapravo sa nekakvim sadašnjim našim iskustvom koje imamo od početka godine kako su ti strojevi dolazili do sada, i također naši su, kao što je rekla Milica, prošli također inženjeri školovanje na tim strojevima. Mislim da sad već možemo dobru uslugu ponuditi tržištu, naravno sa sve kompleksnim projektima imat ćemo i mi više iskustva, tako da mogu reći da je to bila jedna od glavnih elemenata koje je njima nedostajalo, znači nedostatak iskustva zajednice vezano za nove tehnologije, u ovom slučaju aditivne tehnologije. Također, nama se je pokazalo u razgovoru sa tim istim ili drugim poduzetnicima da oni čak i ne razumiju tehnologiju, nove tehnologije i zahtjevne procese koje te tehnologije imaju, budući da oni trebaju certificirati nekakav proizvod, a nisu točno sigurni šta sve moraju napraviti da bi taj proizvod mogli certificirati, odnosno s druge strane nisu teže im je testirati inovacije, najčešće zato što inovacije koje rade nisu na hrvatskom tržištu, nego plasiraju van zemlje. I onda ta testiranje njihovih inovacija također je otežano na neki način, budući da čekaju duži feedback ili moraju otići na lokaciju, u vrijeme korone malo teže su putovanja i slično. Tako da to su nekakva dva elementa, zapravo nedostatak infrastrukture, iskustva i znanja okoline koji zapravo sad smo pokrili na jedan način, i s druge strane slanje tih njihovih proizvoda, prototipa i slično na vanjska tržišta koja onda ili teško dobiju povratnu informaciju ili dobiju na način koji možda im nije upotrebljiva ili slično. Ali generalno svi oni iz proizvodnih kompanija imaju još jedan izazov, a to je kadar. To je kadar, odnosno pronalazak kvalitetnog kadra, i ono što ćemo mi sigurno raditi i radili smo i do sada je populariziranje među mladima da rade u proizvodnim kompanijama. Ponavljam, kvalitetnog kadra, znači kadra koji je van prosjeka, koji žele raditi na razvoju novih rješenja. Da, mislim da inovacije, upravo istraživanje i razvoj je vrlo zahtjevno područje ili zahtjeva najbolje ljude da imate na tim pozicijama. Dobro, a spomenuli ste da imate zaposlene inženjere, koliko je zaposlenih u Torpedu sad trenutno? Trenutno imamo 2 inženjera. U sljedećoj godini zapošljavat ćemo dodatne inženjere. Ono što je bitno za napomenuti, kao što i kolega Šercer je rekao, tek smo počeli i sa sljedećom godinom vjerujem ćemo imati i dodatne aktivnosti, dodatne klijente, pa onda istovremeno i dodatna zapošljavanja. A koji je model održivosti tih novih zapošljavanja? Pa model održivosti je zapravo na način da osim standardnih komercijalnih usluga koje ćemo nuditi za pravne i fizičke osobe, također rad na različitim istraživačkim projektima gdje će onda naši inženjeri biti sufinancirani, a također i oprema i materijal i slično. Odlično, super. Sad bih zamolio također ako iz publike ima pitanja, evo zapišite u chat, već imamo nekoliko pitanja, pa ću ja prije nego nastavim svojim pitanjima pitati određena pitanja koja su došla iz publike. Tako gospodin Mario Vukelić pita, evo pitanje za gospođu Projić, tko prevladava među korisnicima labova, to jest centara, akademska zajednica, poduzeća iz vašeg inkubatora ili šira poduzetnička zajednica? Ili neko treći kojeg nismo spomenuli? Zahvaljujem na pitanju. Evo ovako, kako bih rekla, kad se projekt, prilikom provedbe projekta, sad je već to završeno, oprema je sva ovdje i od prošle godine je to negdje u 7. mjesecu upogonjeno. Ideja je naravno bila i još uvijek je da se ta sva oprema koristi, da svu tu opremu koristi šira poduzetnička zajednica. Realnost je malo drugačija. Trenutno najviše se ta oprema koristi od akademske zajednice putem ovakvih nekakvih suradnji, kako smo razvili suradnju sa TVZ-om ili suradnja sa FER-om, i naši članovi, odnosno tvrtke koje su inkubirani u ZICER-u. Međutim, nažalost, kako i kolega Zorić spomenuo, ova godina je
po svemu nije normalna godina. Ideja je bila da se malo više promoviramo među široj poduzetničkoj zajednici i u planu su bili nekakvi i dani otvorenih vrata gdje bi mi široj zajednici pokazali, na licu mjestu pokazali, prezentirali što je sve od opreme dostupno u gradu Zagrebu. Nažalost, nismo uspjeli organizirati zbog svih ovih pustih mjera koji se događaju. Međutim, iskreno se nadamo da će 2021. biti puno bolja u tom pogledu i da će se i to izrealizirati. Veliki interes i sve više i sa fakulteta i dok su na studijima mladi potencijalni poduzetnici sve više se javljaju kako bi došli i istestirali. I sve više recimo imamo razvojnih timova koji pokušavaju razviti neko novo inovativno rješenje koje dolazi u predinkubaciju, znači u program koji im omogućuje besplatno korištenje infrastruktura Zicera unutar 6 mjeseci. Tako da na našu sreću evo sve više mladih kreativnih i inovativnih pojedinaca koji su spremni se otisnuti u poduzetničkim vodama. Dobro. Sad imamo još jedno pitanje iz publike. Dakle, Filip Stipančić pita koje su metode privlačenja postojećih poduzetnika kako bi koristili kapacitete proizvodnih parkova. Evo samo da možda prije, budući da su neki proizvodni parkovi kao što je Torpedo i kao što je Metalska jezgra, evo čujemo u Rijeci je finalna konferencija 18. Metalska jezgra ovih dana također, pa možda još već ne radite mislim, niste još radili to privlačenje poduzetnika, ali recimo da nam podijelite planove, pa onda, ako možemo evo krenuti s Darijom, dakle na koji način planirate privući postojeće poduzetnike kako bi koristili kapacitete proizvodnog parka? Evo, hvala na pitanju. Osim onih standardnih medijskih kampanja putem društvenih mreža, novina, televizije i slično, mi ćemo imati nekoliko puta mjesečno Torpedo Days, dane otvorenih vrata, gdje ćemo ciljano pozivati različite branše kojima ćemo prezentirati kako oni mogu primijeniti našu opremu u svojoj industriji. I to je ono što je smatramo izrazito bitnim, da ponudimo ljudima ono što im točno treba. Odlično. I paralelno u tom danu će također biti prezentacija različitih softvera i slično što ćemo raditi sa partnerima kako bi im ti Torpedo dani bili što svrsishodniji i korisniji u onom što radimo. Mm-hmm. To je jedan od načina gdje želimo imati fizički pristup i nismo krenuli još uvijek s tim, ali vjerujem da od 2. mjeseca ćemo nastaviti sa planom koji smo imali. Ok. Gospodine Šercer, koji su vaši planovi? Mikrofon samo uključite. Gospodine Šercer, ne radi mikrofon. Samo malo. Mladen Šercer, ask to unmute. Gospodin Šercer ne radi. Sad radi. Sad, ponovit ću to sve više manje što je spomenuo i kolega Zorić, znači prezentacije u medijima, predstavljanja, dani otvorenih vratiju, ali ja mislim da je tu jako važna i ona osobna komponenta gdje će se na jednoj osobnoj razini morati uspostaviti povjerenje i suradnja s zainteresiranim i inovatorima i gospodarstvenicima, gdje će sva ta oprema kojom se raspolaže, ona se na neki način njima mora približiti. Jer sve je to skupa na papiru lijepo zamišljeno. Vi imate tu jedan printer, imate drugi printer, imate treći printer, dok se sve to skupa zbroji, to su više milijunski iznosi i sad da bi netko radio na tome, on mora u prvom redu znati ne samo što ta oprema može, što se s njom može, nego i kako se to radi. Čisto sad onak bukvalno rečeno ne možete svakoga pustiti
na svu opremu. Jednostavno sve to skupa nešto i košta i vrijedi, između ostalog mi i odgovaramo za tu opremu. Tako tim spomenutim edukacijama gdje će se ne samo i putem demonstracije na računalo prikazivati što se svim tim može napraviti, nego će se tu i na konkretnim komadima, na onome što je napravljeno, prikazivati što se napravilo, kako se napravilo i opet velim onaj dio edukacije, uspostavljanja suradnje gdje će se, da bi se ta oprema koristila ne samo kod nas i u gospodarskom sektoru, morati pronaći adekvatni ljudi koji će jednostavno znati pod navodnicima koristiti to oružje. Jeste li sad razmišljali te adekvatne ljude iz gospodarskog sektora, osim tog taj direktan kontakt, što bi to u stvari značilo, taj direktan kontakt u vašem primjeru? Doslovce kontakt s firmama od vratio do vratio, gdje jednostavno mi kao ustanova, kao institucija moramo sebe i svoje mogućnosti prezentirati svim ciljnim grupama, svim subjektima. Lijepo je dok vi nekome pošaljete mail, pozovete ga na radionicu, napravite dane otvorenih vratiju, od 100 poziva, ako se valjda 15-20 javi, super uspješno, ali mislim da tu jednostavno na neki način treba biti i malo penetrantniji i jednostavno agresivnije nuditi i predstavljati sve ono što imamo. Sad, da li je to trenutno prava situacija uslijed korone i svega toga, za to možda i nije, ali jednostavno mislim da ne treba gubiti vrijeme i da svakako treba ići u tom smjeru uspostavljanja što uže i konkretnije suradnje. Da, vjerujem da već, budući da ste spomenuli 8% kompanija u Međimurju je baš vezano uz metaloprerađivačku industriju. Imate li već iskazan određen interes? Određeni interes međimurskih tvrtki je bio iskazan već prilikom same prijave projekta, gdje smo uspjeli prikupiti više pisama namjere za suradnju, a hvala Bogu moram reći da se taj interes i širi, iz praktički tjedna u tjedan rađaju se novi kontakti, novi interesi, nove suradnje, novi prijedlozi za suradnju i sve to skupa sad samo treba postepeno realizirati. Mislim da se tu treba postaviti neke realne okvire, ne htjeti previše i jednostavno ići korak po korak, jer velim, novi smo pod navodnicima, malo nas je, ali nismo sami. Ono što ne znamo mi, znači neko od naših partnera. Ono što oni neće znati, znači opet neko od nekih partnerovih partnera ili od nekih suradnika s kojima smo nešto napravili. Velim, mi smo tu platforma čiji je cilj ne samo uspostava Triple Helixa, nego i poveznica svih sektora i svih onih koji će imati volju i biti spremni uključiti se. Odlično. Evo, to je sad možda dobro se nadopunja ovo pitanje kad već pričamo dosta o industriji s kojom ste povezani. Na koji način je ta industrija utjecala na vaše odluke koje laboratorije oformiti u hubovima? To je za vas. Koliko su oni imali utjecaj? Pitanje gdje ja, nažalost, ne mogu vam dati 100% odgovor, jer ja sam uključen u metalsku jezgru praktički početkom prošle godine, od kad sam se zaposlio tu kao ravnatelj. Sama ideja metalske jezgre nastala je, javila se tamo već negdje 2013-2014. godine, gdje je prijavljen jedan projekt koji je trebao biti više konkretno poduzetnički orijentiran, gdje je oprema koja je tada bila predložena i raspisana nije bila ova slična ovoj današnjoj i gdje je metalska jezgra kao takva nije imala uvjet da će biti jednog dana
upisana u upisnik znanstvenih institucija, već je trebala biti samo jedan subjekt pomoćni gospodarstvu gdje su se prikupljala iskustva, potrebe, mogućnosti poduzetnika i gdje se na taj neki način htjelo objediniti sve skupa na jedno mjesto gdje bi se možda uz neke strojeve koje svi nemaju iz nekog razloga ili su im preskupi ili ih ne trebaju svakodnevno pa ih ne nabavljaju iz tog razloga, već recimo neke usluge baždarenja, normiranja, mjerenja idu raditi ili u Austriju ili u Sloveniju, pa je to bila ideja da se to napravi tu kod nas. No taj projekt nažalost tad nije, ili na sreću nije prošao, već je prijavljen novi projekt gdje je sve skupa zasnovano na znanstvenim istraživanjima i gdje je uvjet praktički da bi mi bili u državi, da moramo biti upisani u upisnik znanstvenih organizacija kako bi se mogli javljati na projekte, biti partneri, nositelji projekata. A sad sva ta oprema koja je tu, ona je tijekom vremena su prikupljene informacije preko naše razvojne agencije u suradnji s vanjskim suradnicima. To je, velim, u vrijeme dok ja još nisam bio tu napravljeno, ali iskreno rečeno koje su sve informacije, odakle su ih prikupljali, to ne bih znao reći. Ok, dobro. Evo sad možda, hvala gospodinu Šecaru, jedno pitanje ponovno za gospodina Zorića. Vi ste ovako, budući da znam, dosta godina predavali na međunarodnim sveučilištima, na međunarodnim programima vezanim uz poduzetništvo i leadership. Dakle, od usluga koje sad naravno su povezane uz vaš Torpedo, tu smo vidjeli dakle, usluge povezane uz tehnologiju koju nudite, dakle strojeve, opremu. Što još možete ponuditi dakle, poduzetnicima, a da smatrate da im treba, a temelj je to onog vašeg iskustva koje ste imali radeći sa recimo studentima iz cijelog svijeta? Pa evo, hvala na pitanju. Osim studenta radio sam i sa poduzetnicima na 3 kontinenta, tako da dugi niz godina sam zapravo dobivao informacije različitog tipa, ali uvijek bi išlo sve u istom smjeru, a to je da najčešće ne razumiju procese inovacija, ne znaju kako zaštititi svoje inovacije, s druge strane kako to komercijalizirati i pretvoriti u novac. I to su nekakvi glavni elementi koji se pokazalo u Americi, Aziji, pa Europi, a po i u Hrvatskoj. I to su neke stvari koje mi još od 96. godine nudimo, a to je taj dio poslovnog savjetovanja. Kako svoje ideje pretočiti u novac, kako svoje inovacije zaštititi, kako ih dovesti na tržište. Također pomažemo isto i prilikom internacionalizacije poslovanja, ukoliko žele raditi u nekim drugim zemljama i kako zapravo od tih zemalja doći, kako doći do partnera, kako doći do dobavljača i slično. To je taj jedan moment, ajmo reći, poslovnog savjetovanja. Tehničko savjetovanje ide kao nekakav normalni aspekt rada proizvodnog parka, no definitivno ono što mi možemo ponuditi su konceptna rješenja. Znači, ljudi nama dolaze s određenom problematikom i ne znaju kako to napraviti. Mi sa našim timom i sa našim partnerima, ukoliko naš tim nije u mogućnosti sam to riješiti, nađemo određeno rješenje gdje ponudimo solucije A, B, C. Također možemo kombinirati više tehnologija i to je, mislim, velika prednost proizvodnog parka Torpedo naspram puno drugih organizacija. Pripremne nekakve obrade kao što je pjeskarenje, post obrade, post procesi tih istih prototipa i nekakvih proizvoda, razvoj i istraživanje u konačnici. Tako da mislim da imamo jedan širu lepezu, također kao što su kolege već navele i Milica i Mario, također i mi nudimo različite edukacije koje će, smatramo, i popularizirati aditivne tehnologije i opremu na kojoj radimo i sa kojom radimo. Odlično. Da, nekako i meni osobno kad promatram sad
probleme koje proizvodna poduzeća imaju, recimo ili izazove, možemo to tako navesti, kad žele raditi inovacije, često i to ne budu stvari vezane uz samo tehnologiju, dakle da mogu nešto napraviti, jer to doći će do toga. Možda ovaj mindset koji pani imaju i možda ljudski potencijali koji će moći provesti jedan tako rizični projekt stvaranja nove inovacije. To mi se čini kao jedan od nedostataka i dakle, drago mi je da lokalne potporne institucije isto razmišljaju u tom smjeru da poduzetnicima pruže takvu potporu. Jel vi možda možete govoriti na pitanje, evo kolega gospodin Alan je postavio pitanje, kako ste se vi odlučili koje ćete laboratorije, to jest koje ćete strojeve koristiti u tim vašim proizvodnim centrima? Ovako, od 1996. godine Riječka razvojna agencija PORIN je imala inkubator za proizvodne djelatnosti, inkubator za uslužne djelatnosti. I samim time, budući da imamo dugi niz godina iskustva sa poduzetnicima iz proizvodnih djelatnosti, konstantno smo bili u suradnji sa njima i sa partnerima i osluškivali tržište. I to je bio glavni razlog zašto smo nabavili baš 3 različita printera iz 3 vrste, ajmo reći, materijala, a to je pijesak, metal i plastika. Zato što smo prepoznali da postoji tržište za sve, sada će vrijeme pokazati u kojem omjeru. Tu ste spomenuli isto u svom izlaganju da ste neke od projekata radili za brodograđevnu industriju. Evo, u Rijeci blizu vas je i 3. maj. Imate li suradnju s većim kompanijama, kao što je recimo 3. maj? Pa što se tiče brodograđevne industrije, zapravo radili smo sa različitim projektantskim uredima gdje su im trebali određeni modeli koje bi onda mi im pomogli pretvoriti iz digitalnog oblika u fizički. Što se tiče 3. maja, nismo još počeli suradnju sa njima, to ne znači da nećemo. Evo, kao što sam rekao, prošli petak napravljena uspješna primopredaja 3D printere za metal, i mislim da su sad svi preduvjeti spremni kako bi krenuli u razgovore sa različitim brodogradilištima. Odlično, hvala gospodin Zorić. Gospođo Projić, evo jedno pitanje isto za vas vezano uz dodatne usluge osim opreme koje nudi Zicer Lab. Koje bi to bile usluge? Da se čujemo. Možda samo mikrofon je ugašen. Čavam se, općenito Zicer, koje ostale usluge nudi pored Zicer Laba ili? Pa Zicer Lab i pa koje su onda usluge recimo vezane samo na Zicer Laba, da nisu vezane uz samu recimo opremu koju nudite korisnicima. Da, osim opreme i ove infrastrukturne podrške kako sam spomenula, znači tu su naše programe inkubiranje i akceleriranje poduzetnika, znači uz određenu subvenciju koju osigurava grad Zagreb, mi omogućujemo poduzetnicima da koriste svu ovu infrastrukturu po nekakvu subvencioniranu cijenu. Zagrebački inovacijski centar već ova je 5. godina, 5. generacija kako provodi predakceleracijskog programa Startup Factory, gdje svake godine u prosjeku 5 razvojnih timova ili startupova dobivaju financijsku podršku za akceleriranje svoje ideje, svoje projekte. Do sada smo uspjeli plasirati preko 3 milijuna kuna. Kako sam na početku spomenula, tu je i ta financijska podrška kroz konvertibilne zajmove, potpore za inovatore. Međutim, ono što isto bi istaknula da jako puno se ulaže u edukaciju i u savjetovanja poduzetnika i ne samo ovih koji već su zakoračili u poduzetničke vode, nego i one mlade generacije koji planiraju ući u poduzetništvo. Tu je naš plavi ured koja je izdvojena organizacijska jedinica Zicera koja je od negdje tamo 2014. kad je krenulo s radom educiralo preko 3000 polaznika. Dobro. Možda samo dosta ste pričali o predakceleracijskom programu. Možda ljudima jasno akceleracija, ali ajmo malo objasniti što bi značila predakceleracija.
Da, znači mi financiramo poduzetničke poduhvate onaj early stage, još kad su u povojima, kad su na samom početku, kad dođu sa nekakvom idejom, a ne mogu pristupiti, znači to trebaju biti, u većini slučajeva to su razvojni timovi, znači mladi entuzijasti koji su se okupili oko jedne nekakve ideje i krenuli su u njenom razvoju. Znači mi na toj razini, na onoj početnoj razini razvoja nastupamo i kroz mentorski prilično intenzivan program od 8 tjedana educiramo te timove koje uđu u programu. Znači na početku da bi ušli u programu moraju raspisati svoju ideju, moraju odraditi svoj pitch na bootcampu. Oni najbolji ulaze u sam program. Program traje nekih 8 tjedana intenzivne edukacije, njihove edukacije i pripreme za finalni pitch. Evo za 2 dana, da iskoristim priliku, na konferenciji na Zagreb Connectu peta generacija Startup Factory će imati priliku 18 razvojnih timova pičati svoju ideju i boriti se za ukupni fond od pola milijuna kuna. Odlično, svakako ćemo baciti pogled na to. Dajte mi samo recite onda kad ti timovi uđu u predakceleraciju, s kakvim se onim izazovima u toj predakceleraciji susreću i kako im je onda edukacija pomaže? Puno je izazova, puno je otvorena pitanja, svi krenu entuzijastički i kad krene da bi dobili financijska sredstva moraju se prije svega registrirati i osnivati svoj poslovni subjekt. Pa onda kreću dileme, hoće biti to obrt, hoće biti JDO ili DO. Mi ih sve više, ovi koji razvijaju nekakve inovacije, sve više podržavamo da krenu odmah sa osnivanjem DO, jer je sve više investitorskih inicijativa koji su spremni uložiti u startupove, pa je puno jednostavnije da nastup pred investitorom bude kao jedna ozbiljna tvrtka, odnosno DO. Popis izazova s kojima se susreću je jako velik, kako sam spomenula, to je intelektualno vlasništvo. Većina njih, recimo evo, od prošle generacije smo imali smo mogućnost, dali smo priliku kad god se ukaže prilika da naše poduzetnike promoviramo ih na sve moguće načine. Jedan naš partner, velika kompanija je iskazala interes da jedan dio naših startupova pičaju svoje proizvode njima. Recimo, jedan od startupova nije bio spreman izaći i prezentirati se jer nema zaštićeno intelektualno vlasništvo i to je onaj problem gdje strah koliko će otvoriti, hoće li neki veliki preuzeti, iskopirati njihovu ideju i jednostavno, s obzirom da su velike u mogućnosti isfinancirati, ajmo reći, puno lakše taj razvoj, nije se upustio. Jako puno pomaže recimo naša Startup Akademija koja se već dugi niz godina provodi i to je jedan sveobuhvatni program edukacije doslovno za početnike. Znači kako pokrenuti poslovni poduhvat, što trebam znati o financijama, što trebam znati o marketingu, znači sve one osnovne stvari da bi stvarno neko krenuo u poduzetničke vode. Jako je bitna ta edukacija, jako je bitno ta neka mentorska podrška koju poduzetnici mogu dobiti od iskusnijih poduzetnika. To pokušavamo stalno ovdje i njegovati, da ovi koji su već uspjeli nešto prenesu svoje znanje i iskustva na ovima koji tek kreću. Ok. Odlično. Samo još možda jedno vrlo kratko pitanje. Koliko od tih startupa koji se prijave razvijaju određen proizvod, a koliko je više nekako u IT djelatnostima? Ajmo reći, nažalost situacija kod nas je, ajmo reći ovako, jedno 30% razvija hardware,
većina je fokusirana na, 70% je, ajmo reći, negdje fokusirana na razvoj softvera. Ok. Tu ja vidim da onda ovi labovi i centri koje imate, dakle baš prvenstveno za ove startupe koji su međutim, hardware, da mogu iskoristiti dosta dobro tu podršku. Da, trenutno se piše, ako nije već i zatvoren natječaj, znači bio je objavljen natječaj preko ITU mehanizma, mi širimo svoje kapacitete u prizemlju, pa ćemo i na međukatovima u paviljonu 12. Ideja je na ovom donjem katu od isto nekih 7000 kvadrata da jedan veći dio bude proizvodni dio. Gdje ćemo mi iz tog razloga zašto je ova 30-70 nekakav omjer. Prostor koji je trenutno ovdje nije adekvatan za veći postotak proizvodnih start-upova ili proizvodnih ideja. U nekom trenutku kad se uspijemo, ja se nadam da ćemo sljedeću godinu već krenuti sa time, jer su na neki način sredstva osigurana preko ITU-a. Kad budemo osigurali te radione dolje i prostor koji će se moći iznajmljivati poduzetnicima da ga mogu koristiti stvarno za proizvodnju vlastitih proizvoda, situacija i ovaj postotak će biti puno bolji. Ok, super. Evo jedno pitanje, onda sad već, stvari prije svega bih htio pozvati, ako imaš neko pitanje, da postavi u chat i uključi se u raspravu. Vidim ovdje da ima vas iz različitih i krajeva, dakle po prijavama sam to vidio, pa možete onda postaviti pitanja možda vezano uz neke specifične industrije koje se nalaze u vašim dijelovima zemlje. Ali ja bih sad postavio pitanje, evo gospodin Šercer je potaknuo jednu vrlo zanimljivu raspravu i cijeli ovaj naš događaj je u stvari taj triple helix. Kako ja dolazim iz ove znanstveno-istraživačke zajednice, mene bi zanimalo vaše mišljenje, budući da evo gospodin Šercer, znam, ima dosta godina radio i vani. Kako vidi on tu suradnju između znanstveno-istraživačke zajednice, između poduzeća i te lokalne samouprave? Vidim ju kroz nas, kroz Metlsku jezgru. Mi smo na neki način support jednim i drugima i poveznica istovremeno, gdje osim i znanstvenih institucija i lokalne zajednice i gospodarskog sektora, praktički mjesto na kojem se svi oni mogu okupiti, tako da dok se rješavaju neki problemi, dok treba nešto povezati, svi oni se mogu javiti, obratiti nama. Dosta često se znalo desiti da do nekih kontakata, do nečega nije došlo zbog nedostatka informacije ili zbog nedostatka veze, zbog nedostatka komunikacije ili možda čak i zbog tromosti. Mi smo tu u sredini i vjerujem da smo mi središte koje će raspolagati relevantnim informacijama za sve dionike kompletnog sustava i na nama je jednostavno sve to skupa povezati i pustiti krv u krvotok na cirkulaciju. Vi ste dugi niz, ako sam dobro shvatio, vi ste radili u inozemstvu, tako? Nisam vas razumio, prostite. Vi ste radili jedan dio svoje karijere u inozemstvu, ako sam dobro shvatio. Ja sam radio u Njemačkoj kao konstrukter postrojenja na drvnu biomasu. Po povratku sam nastavio suradnju s njemačkom tvrtkom gdje sam radio i dok sam bio gore u Njemačkoj i jedno 17 godina sam nešto manje radio od kuće, praktički iz vlastitog ureda, kao tehnički suradnik i vanjski konstrukter tvrtke na industrijskim postrojenjima za drvnu biomasu.
Ok, da, ono mislim što ja općenito isto znam iz ovog svog iskustva, recimo u Njemačkoj ti istraživački instituti koji su kao što je Fraunhofer, oni budu poveznice između sveučilišta i poduzeća i meni je super zanimljiv njihov model financiranja gdje oni sami naravno financiraju se iz projekata koje rade sa industrijom, a onda na te novce, na taj budžet koji oni dobe, država im da još 50%. Kako je zamišljena, još jedanput samo možda da nam kažete, kako je zamišljeno financiranje metalske jezgre nakon naravno što završi projekt? Trenutno je metalska jezgra se financira isključivo iz županijskog budžeta. Županija kao naš osnivač se obvezala pokrivati sve naše troškove. Nažalost, tako dugo dok ne možemo biti uključeni u projekte, barem ne u onom smislu nositelja ili partnera na projektu, gdje bi prihodi iz projekata nam se ne ubrajali one 20% komercijalnih prihoda, mi razliku naših troškova koje ne pokrivamo iz komercijalnih prihoda, te troškove nam pokriva Međimurska županija. Dok jednog dana, ja se nadam iduće godine, sredinom godine, da ćemo imati sve uvjete za prijavu za ishođenje dopusnice za obavljanje znanstvene djelatnosti, da će se moći prijavljivati na projekte gdje ćemo, kao što ja mislim kolega Dario već spomenuo, dio svojih troškova ili kompletne troškove praktički pokrivati iz projekata. 5 godina smo pod uvjetom 80-20, znači prvih 5 godina ne smiju naši prihodi, komercijalni prihodi premašivati 20%, što nije baš i neki iznos, ali tako je kako je. Nakon toga bi sve to skupa već trebalo biti toliko pokrenuto i uhodano da bude i samo održivo. Ok. Pa možda samo još vrlo kratko pitanje isto za gospodina Zorića i gospođu Brojić. Na koji način se financiraju ili planiraju financirati dakle, Torpedo i Zicer Lab? Pa evo, Torpedo se sada već financira cijeli ovaj period dok radimo iz komercijalnih usluga. Da li bilo to poslovno ili tehničko savjetovanje, bilo to edukacije ili izrada 3D modela u digitalnom ili print verziji. Okay. Tako da mi se na taj način financiramo. Jasno. Gospođo Projić, mikrofon vam je ugašen. Umjesto na unmute kliknuo sam na mikrofonu, pa sam mislila da sam se uključila. Zicer je u 100% vlasništvu grada Zagreba i mi se financiramo kroz veći dio usluga se financira iz grada Zagreba. Međutim, Zicer već dugi niz godina aktivno sudjeluje u provedbi europskih projekata. Trenutno imamo aktivnih preko 10 europskih projekata i osiguran solidan postotak sufinanciranja usluga. Kako je kolega Zorić rekao, financiramo se iz komercijalnih usluga, znači korištenje laboratorija za vanjske je pod komercijalnim uvjetima, dok za naše stanare, ajmo reći, naše korisnike oprema se koristi pod subvencioniranim cijenama i na taj način nekako pokušavamo osigurati nekakvo održivo servisiranje i što već sve ide s tom opremom. Evo, odlično. Budući se već približavamo kraju ovog panela, ja bi još jednom pozvao zadnji call za pitanja ukoliko ima iz publike. Dakle, evo Mario Vukelić je postavio jedno pitanje. Dakle, vezano uz zajednički pristup prema poduzetnicima. On je možda već i dao nekako svoju ideju o jednoj centraliziranoj platformi na kojoj bi bila objavljena sva infrastruktura koje različiti poduzetnički centri rade u Hrvatskoj. Je li bila možda već takva inicijativa pokrenuta pa da vi znate za nju ili nije? Znate možda za takvu neku inicijativu?
Ja ću, hvala na pitanju. Evo, ja ću reći da super inicijativa i mislim da bi definitivno trebali se povezati, učiti jedni od druge, razmjenjivati iskustva i znanja i sve u svrhu pomoć poduzetnicima. Ja sam nedavno naletila na jednu stranicu, zove se inovacijska platforma.hr. To je na nacionalnoj razini inovacijska platforma gdje sam uspjela naći između ostalo i najavu od današnjeg događaja. Ima korisne poveznice, ima popis nekakvih članova inovacijskih vijeća, mogu se i poduzetnici priključiti. Čini mi se da je neka dobra inicijativa na nacionalnoj razini. Međutim, smatram da bi bilo možda puno učinkovitije kad bi se mi ovako na lokalnoj razini povezali i umrežili. Mislim da bi bilo puno učinkovitije prema vani, odnosno prema poduzetnicima. Ono što recimo iz našeg vlastitog iskustva zaziru svi poduzetnici kad im se spomene tipa inovacijski centar da smo institucije u vlasništvu grada, svi već dobivaju fraze, evo još jedni u nizu koji imaju hrpu procedura, hrpu koraka da bi se napravilo nešto. Trebamo pojednostaviti poduzetnicima pristup, trebamo im omogućiti da neke stvari, neke usluge im budu dostupne na puno jednostavniji i lakši način. Možda recimo gospodin Zorić ili Šercer, jel do vas došla neka slična inicijativa? Znači o jednoj platformi na kojoj bi bilo onda prezentirane sve usluge koje ovako lokalni centri podrške imaju. Pa centralizirana ne, više nekakvi pojedinačni kontakti koji ukazuju na određene međunarodne platforme gdje bi se mogli uključiti. Okay. U mojim iskustvima isto, kao što je kolega Dario rekao, mislim ja se tu sad nadovezujem na kolegicu Milicu gdje svakako podržavam jednu takvu inicijativu i mislim da bi to sigurno bilo jako korisno napraviti i samo je pitanje konkretno, ja sam uvijek tu konkretan u tim stvarima, ne volim pričati nego jednostavno to-do lista, tko, kada, kako. Dok to ne odredimo sve skupa, to može nažalost ostati samo jako dobra ideja, ali ja mislim sad na nama samima je da nešto tako pokrenemo i napravimo, jer ne vjerujem da će to netko drugi napraviti umjesto ili za nas. Odlično, da, pa mislim da je i ovaj naš susret koji smo danas htjeli organizirati upravo ide u smjeru da pokažemo te inicijative koje se rade na različitim lokalnim nivoima. Ono što sam napomenuo, dakle nisu ovo sve, ima ih još i želja nam je da i povežemo i ostale inicijative koje lokalna samouprava naravno radi kako bi potaknula inovacije, prvenstveno ono što je vezano uz aid manufacturing, znači povezane uz proizvodne djelatnosti, pa onda tu dolazi i ovaj aid manufacturing i fondovi koji su tu na raspolaganju koji mogu podržati još dodatno, to jest dati još jedan kao još jedan katalizator tog cijelog procesa inovacija u proizvodnim industrijama. Dobro, još evo, ja bih završio ovo s jednim zadnjim pitanjem. Naravno, vaš rad u ovim centrima treba se na određen način mjeriti. Pretpostavljam da ste razmišljali na koji način želite mjeriti svoj utjecaj na cijeli ekosustav inovacija. Imate li već metriku i koja bi metrika, ako ju nemate, što smatrate koja bi metrika dobra bila da se mjeri utjecaj ovakvih inicijativa na ekosustav inovacija u proizvodnji? Možemo početi, evo, ako neko želi prvi. Možda gospodin Zorić. Hvala na pitanju. Pa što se tiče zapravo cijele metrike kako mi utječemo na ekosustav, budući da tek krećemo, ono kako gledamo da ćemo mjeriti
i kako smo i do sada mjerili određene elemente, bilo zapravo po broju usluga, ali ne nužno po broju usluga koje smo dali, nego po broju uspješnih usluga gdje su nakon naših, pa ajmo reći, tehničkog savjetovanja, poslovnog savjetovanja ili izrada nekakvog prototipa, su se stvari poboljšale za onu drugu stranu. Znači, nije uvijek isporučena usluga, nekad može biti samo jedan element, ali mi, kao što sam rekao, pratimo naše suradnike, pratimo naše klijente i zapravo želimo vidjeti u kojim sve fazama njihovog razvoja im možemo pomoći. Nekad ih pratimo od početka pa sve do finalnih razvoja, nekad krenemo od sredine, nekad nam se jave sa nekakvim novim idejama i slično. Ono što bi tu zapravo napomenuo je da trenutno utjecaj je mali, ali sa svim partnerima i sa svim klijentima koje smo imali do sada i oni koje ćemo imati, utjecaj će biti puno veći. Pa evo još jedna informacija da grad Rijeka dobiva 31 milijun za projekt Energane koji će biti novi inkubator kreativnih industrija i inovacija. I to će biti jedan suport cijeloj poduzetničkoj ekosustavu gdje će zapravo i kreativne industrije dobiti na nekoliko tisuća kvadrata također infrastrukturu i edukacije i savjetovanje za poboljšanje inovacija koje oni već imaju i razvoj inovacija novih. Tako da mislim da grad Rijeka konstantno razvija poduzetničku potpornu infrastrukturu i drago mi je da nismo sami i da i razvojna agencija i lokalni poduzetničke institucije kao što je PINS i neke druge Vinodolu, svi mi zapravo činimo jedan ekosustav. Evo ovdje s nama i Mario Vukolić iz Sveučilišta tehnološkog parka STEPRI, s njima imamo odličnu suradnju i sa sveučilištem i sa STEPRI-om i mislim da zajednički možemo puno toga napraviti, a metrika će se onda u procesu i slagati sama i vidjet ćemo šta ćemo još mjeriti. Odlično. Gospodine Šecer, vaš odgovor na isto pitanje, dakle vezano uz kako možemo mjeriti vaš utjecaj ili utjecaj ovih lokalnih inicijativa na cijeli ekosustav, koristite već određenu metriku ili koja je to metrika koju planirate koristiti? Pa sad što se naše interne metrike tiče, mislim da mi kao buduća znanstvena institucija imamo tu nešto što mora biti mjereno s više različitih aspekata. Jedan je taj broj objavljenih znanstvenih radova koji nam je ujedno i uvjet za uspješnost projekata, tako da do 2025. godine mi moramo imati objavljeno 10 znanstvenih publikacija, a vjerujem da će taj element ostati onda isto kao jedan pokazatelj i ne samo za ovo vrijeme dok smo u superviziji, nego i kasnije. Sad metrika kot takva je kako si ju posložite, ali dugoročno gledano mislim da tu svakako osim broja prijavljenih projekata, osim broja novozaposlenih osoba, visokoškolovanih osoba, tu svakako bi trebalo uvrstiti i možda broj doktoranata, broj uspostavljenih suradnji s nacionalnim, internacionalnim srodnim institucijama, te isto tako i broj poduzeća s kojima je uspostavljena suradnja i do samih onih najkonkretnijih pokazatelja gdje se može konkretno vidjeti što se točno napravilo, znači broj ili novo razvijenih proizvoda, a u krajnju ruku i jedna metrika će, pretpostavljam, svakako nam biti i naša financijska izvješća koja u krajnju ruku uz sve ovo što i nije toliko mjerljivo pokazuje samo uspješnost kako poduzeća, organizacije, ustanove. Ok, dobro, hvala. I evo, gospođo Brojić, ako može za vas isto pitanje.
Da, u Zicaru znači, svake godine mi provodimo analizu poduzetničkog potencijala i imamo jasno postavljenih kriterija i pokazatelja, a temeljem kojih mjerimo uspjeh naših poduzetnika. Znači, kad jedan poduzetnik pristupi Zicaru, definiramo onaj nekakav početni nivo njegovog razvoja od broj djelatnika u tvrtci do ukoliko tvrtka posluje već neko vrijeme, prihodi koji su se ostvarili, do je li ima zaštićeno intelektualno vlasništvo. Pa na taj način kroz različiti set pokazatelja pratimo koliko je povećanje broja zaposlenih po pojedinoj tvrtki, koliko su povećanje prihoda, postotak izvoza u ukupnim prihodima, je li tvrtka registrirala intelektualno vlasništvo, je li tvrtka je u vlasništvo doktora znanosti, na što imamo ih nekoliko u Zicaru i na što smo jako ponosni i ideja nam je i cilj nam je da ih ima što više. Na tom tragu pokrenuta je inicijativa i suradnja sa FER-om i provodi se jedan zajednički projekt financiran kroz Erasmus program gdje pokušavamo što više doktoranata animirati sa fakulteta da svoja znanstveno-istraživačka, da rezultate sa znanstveno-istraživačkih radova pretvore, to jest komercijaliziraju u konkretan proizvod. Velika je ta lista, također mjerimo koliko imamo žena poduzetnica koja su se odvažila pokrenuti vlastiti startup. Odlično. Mislim da su metrike neke su povezane, neke između različitih ovih primjera koje ste spominjali, neke su drugačije zavisno o tome koji je vjerojatno skop same organizacije, ali zahvaljujem vam se svima na ovom uvidu koji ste nam dali u svoje projekte, uvidu koji ste nam dali u inicijative koje lokalne samouprave provode kako bi potaknule inovacije. Evo, samim time ja bih se onda zahvalio današnjim panelistima i jedan virtualni pljesak za sve vas na odličnim odgovorima. Hvala puno, dakle, doktorici znanosti Milici Projić iz Zagrebačkog inovacijskog centra, doktoru znanosti Mariju Šerceru iz Metalske jezgre Čakovec i Dariju Zoriću, direktoru Riječke razvojne agencije PORIN. Evo, u budućnosti nadam se da će Aid Manufacturing Hub Zagreb, kojeg vodi CIRT, dakle naš istraživačko-razvojni centar, doprinijeti tome da povezujemo ovakve inicijative koje će onda rezultirati jačim, povezanijim, pa onda samim time jačim ekosustavom u Hrvatskoj. Time bi ja završio ovaj naš panel. Hvala još jedanput svim sudionicima. Hvala svima koji su postavljali pitanja. Ja bih sad evo zamolio Vlatku da zatvori ovaj događaj. Hvala svima. Hvala Miro. Ja ću se samo pridružiti zahvalama na samom kraju. Zaista je bilo izvrsno čuti sve inicijative, načine kako pomažu lokalnoj zajednici, porazgovarati malo o mogućnostima sinergija, što je izvrstan smjer za kasnije. Evo ga, mi zaista, ja bih rekla i vis-a-vis Aid Manufacturing Huba, ali tako i kao ured transfer tehnologije na sveučilištu koji povezujemo istraživačkih disciplina za poduzetničkom zajednicom. Tu smo dalje za upite i za zajedničke projekte. Tako da hvala evo još jedanput svim panelistima i svima vama sudionicima. Želim vam sve najbolje u vašem radu i miran i zdrav kraj godine. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala vama. Hvala na pozivu. Pozdrav. Pozdrav. Svako dobro. Svako dobro, doviđenja. Doviđenja svima, pozdrav.